Dobar dan. Dobar dan. Slušate True News Only. Ovo su današnje novosti. Pjevač Vladimir Kočić Zec. Prevarant. Napokon saznajemo da li je Josipa Lisac Josipa ili Lisac. Bozanićevo sveto pivo od idućeg tjedna konačno na policama. I glavna vijest dana. 14 palmi se nadvilo nad Marijanom Banom. Nekad poznati, danas nepoznati hrvatski pjevač Vladimir Kočić Zec sve dublje tone. Osim što se njegov niti jedan pod navodnike hit ne može naći na niti jednom poznatom hrvatskom sajtu za download glazbe, Kočić Zec bilježi samo jednog fana, i to staru gospođu Šteficu iz staračkog doma Titanik. Naime, po riječima gospođe Štefice, Zec je ukrao svoj, nazovimo ga hit, ispod Marelice od poznatog pjevača Briana Adamsa. Poslušajte o čemu je riječ. Sad verzija od plagijata Zeca. A ja spreman za let, za osvojiti svijet, nije sanjala to, jela je lagano, zadnji put poljubila me, ispod Marelice. I tako je naš Vladimir Kočić Zec izgubio svog posljednjeg fana. U zadnje vrijeme hrvatskoj javnosti stoji zajednički upitnik nad glavom, točnije muči nas jedno pitanje, da li je Josipa Lisac Josipa ili Lisac? Nakon dugotrajnog i mukotrpnog istraživanja i pretraživanja našli smo ove audio zapise. Ovako se glasa Josipa. Magla svuda, magla oko nas. A ovako se glasa Lisac. What does the fuck say? Konačni i vjerujem zajednički zaključak je da ona nije Lisac, nego Josipa. Hrvatski kardinal Bozanić od idućeg tjedna stavlja u proizvodnju svoje patentirano sveto pivo, pomalo začuđujućeg i bizarnog učinka. Evo što nam kardinal ima za reći o tim učincima. Od idućeg tjedna izbacujem u prodaju pivo koje oprašta sve grijehe. Svatko tko popije određenu količinu svetog piva dobit će oprost svojih grijeha. Naprimjer, čovjek koji je usmrtio drugog čovjeka mora popiti gajbu svetog piva da bi njegovi grijesi bili oprošteni. Bog s vama i sa svetim pivom tvojim. Pomolimo se. Hrvatski popularni pjevač Marijan Ban nepravomoćno je optužen za uništavanje 100 godina starog maslinika. Naime, seljak Branimir tvrdi da je Marijan Ban namjerno prošao kroz njegov maslinik znajući da njegovo prisustvo uzrokuje nadvijanje palmi, točnije u ovom slučaju maslina. I ne samo to, već je poznata poljoprivredna štetočina Marijan Ban drsko napisao pjesmu koju je nazvao 14 palmi se nadvilo nad nama, pogrdno i izruganje, kako tvrdi Branimir. Sada žena dotičnog seljaka Branimira tuži Marijana Bana jer ona, kako kaže, ne želi dobijati batine od svog muža Branimira koji je uvijek tuče kad je ljut. Evo što nam seljak Branimir ima za reći. Jeba ja majku i Banu i Marijanu i Banu i reću pjetku maternu. Kupio sam pesticid protiv Marijana Bana. Živu silu to nebe jeba Bog majku ne gdje svijete. Eno ga opet samo mater mu jebenu pjetku. Hvala vam na slušanju, dragi slušatelji, i doviđenja. Doviđenja.